Nakon pobjede protiv Osijeka, s nama je Mateo Bertoša, asistent za jedini pogodak. Mateo, kako ste vidjeli utakmicu? Samo ću vas ispraviti, Bertoša, hvala. Pa dobro, mislim da smo dobru utakmicu odigrali nakon one malo loše partije u Zadru. Mislim da smo bili dominantni cijelu utakmicu i da je taj gol zasluženo. Još jedna utakmica protiv Osijeka, Siljevi, bit će pretpostavljam isto teška. Pa dobro, mislim s 1-0 idemo gore, isto odraditi posao kako treba, dobiti utakmicu i to je to. Prije toga Osijek na Kantridi. Pa dobro, to je prvenstvo, bit će isto teška utakmica, težak teren. Nakon prve četvrtfinalne utakmice, Rijeka Osijek, prvo poluvrijeme 1-0. Andrej, kako ste vi vidjeli utakmicu? Ha, bilo je. Na kraju ispada da je bilo jako teška utakmica, na našu sreću. Uspjeli smo pobijediti ono što smo i tražili, da uđemo i ovu, ajmo reći, novu sezonu, novu godinu sa pobjedom na Kantridi. Eto, uspjeli smo to napraviti, vrlo bitno da nismo primili gol, tako da sasvim sigurno da možemo ući sa jednim dodatnim samopouzdanjem za uzvratnu utakmicu. Vrata kao da su bila, vrata Osijeka kao da su bila lagano začarana, vi osobno ste dva puta tresli okvir gola. A dobro, dva puta sam pogodio prečko, da je bilo malo viši gol, bilo bi dva gola, ali eto možda mi je falilo trenutak koncentracije ili sreće. Eto, nažalost nisam možda danas uspio zabiti, ali ja se nadam da ću u nekoj drugoj utakmici. Hvala i puno sreće već u sljedećoj utakmici protiv Osijeka u nedjelju. Hvala.